Novi Zavjet. Otvorite li sadržaj Biblije, vidjet ćete da se sastoji od dvije velike zbirke, Staroga i Novoga Zavjeta. Riječ zavjet odnosi se na zavjetno partnerstvo, o čemu govore obje ove zbirke. Te zbirke pričaju epsku, zamršenu priču o Božjem zavjetnom partnerstvu s Izraelom i cijelim čovječanstvom. Stari zavjet se u židovskoj tradiciji naziva Tanak. To je objedinjena zbirka svitaka od 39 hebrejskih tekstova, koji su nastajali više od 1000 godina. Nasuprot tome, svih 27 knjiga Novoga Zavjeta nastalo je u razmaku od 30 do 40 godina. Sve ih je napisala prva generacija Isusovih sljedbenika. Kršćanske su zajednice od ranog razdoblja počele prikupljati te tekstove i čitati ih usporedno sa Starim Zavjetom kao jednu jedinstvenu priču koja vodi do Isusa. Novi Zavjet počinje s 4 pripovjedne knjige koje se zajedno nazivaju Evanđelja. One pričaju priču o životu, smrti i uskrsnuću Isusa iz Nazareta, kao najavu radosne vijesti. Nakon njih slijedi 5. pripovjedni tekst koji se zove Djela apostolska. Ovdje uskrsli Isus šalje apostole, riječ koja označava one koji su poslani. Oni su postavljeni kao Isusovi predstavnici da šire radosnu vijest o njemu po cijelome starome svijetu. Nakon djela apostolskih dolazi zbirka apostolskih pisama ili poslanica. One su napisane kako bi pružile pouku i vodstvo lokalnim zajednicama Isusovih sljedbenika koje se zovu crkve. Ima 13 poslanica koje se vežu uz apostola Pavla. One nisu poredane redoslijedom kako su napisane, već od najduže do najkraće. Zatim je tu poslanica Hebrejima koju je napisao blizak, ali neimenovani suradnik apostola. Nakon ovoga dolaze Jakovljeva, Judina, Petrove i Ivanove poslanice. Dvojica su bila Isusova braća, a dvojica među njegovim prvim sljedbenicima. Posljednja novozavjetna knjiga je Otkrivenje. Pismo napisano 7 crkvama koje otkriva proročansku riječ, izazova i utjehe svim Isusovim sljedbenicima. To su dakle knjige Novoga Zavjeta. Ali o čemu one govore i kako se povezuju sa Starim Zavjetom da bi tvorile jednu jedinstvenu priču? Zamisli to na ovaj način. Biblija je jedna duga epska pripovijest s mnogim dijelovima i činovima. Stari Zavjet prepričava prvi niz činova koji vam daju sve što vam je potrebno da shvatite priču koja slijedi. Osnovne teme i zaplet uređeni su prema obrascima. I onda se u Novom Zavjetu sve to skupi i nastavlja sve do vrhunca priče u Isusu. Dopusti da ti pokažem na što mislim. Prvi čin govori o Bogu i cijelom čovječanstvu. Bog poklanja fantastičan vrtni hram ljudima koji su stvoreni da budu Božji partneri u vladanju svijetom. Ali ljudi su ludi. Predaju se mračnom iskušenju, pobune protiv Božje mudrosti, pa su prognani u pustinju gdje počnu ubijati jedni druge. Grade gradove u kojima šire svoju sebičnost i ugnjetavanje, što vodi do velikog zlog grada Babilona. Ali Bog voli svijet i njegove lude ljude, pa pokreće plan spasenja, obećavajući dolazak novog čovjeka koji će uništiti zlo što nas je namamilo u samouništenje. Sljedeći čin biblijske priče govori o Bogu i Izraelu te razvija teme i obrasce prvog čina. Bog poziva novo čovječanstvo iz Babilona, prekrasnu vrtnu zemlju, Abrahama, Saru i njihove potomke, Izraelce. Bog obećava da će preko njih božanski blagoslov biti vraćen svim narodima. Zasigurno, ovo su novi ljudi koje smo čekali. Ali Izraelci ponavljaju pobunu čovječanstva protiv Boga, grade vlastite nasilne gradove koji vode do samouništenja i još jednog izgnanstva u Babilon. Ali Bog se drži svoga obećanja da će novi čovjek doći iz Abrahamove loze. Biće to svećenik kralj koji će sada morati spasiti i Izrael i čovječanstvo iz Babilona kako bi vratio Božji blagoslov svijetu. Sada zapazi kako su ova dva čina oblikovana prema istom obrascu. Drugi čin duža je i nasilnija verzija prvoga, a zajedno istražuju tragično ljudsko stanje. Ali također ističu Božje obećanje koje se dodatno razvija u sljedećem činu, prorocima i pjesnicima Staroga Zavjeta. Proroci su optuživali Izrael i sve narode za njihovo zlo i najavljivali su da će jednoga dana sam Bog doći da donese dan Gospodnji i izbavi svoj svijet iz Babilona. On će to učiniti preko obećanog kraljevskog svećenika koji će patiti poput roba i umrijeti za grijehe Izraela i cijelog čovječanstva. Ali onda će biti uzvišen kao kralj nad narodima.
On će pozvati druge da napuste Babilon i pridruže se narodu Novoga saveza koji će zajedno s Bogom vladati nad Novim Jeruzalemom, to jest nad novim stvorenjem. I tako, Stari zavjet završava predviđanjem novog čina u priči. I kad se okreneš Novom zavjetu, to je ista priča koja se sada nastavlja u Isusu. 4 evanđelska izvještaja predstavljaju Isusa iz Nazareta i kao obećanog Abrahamovog sina koji će vratiti Božji blagoslov narodima, ali i kao novog čovjeka koji će pobijediti zlo i vratiti čovječanstvo u partnerstvo s Bogom. Dakle, Isus je prikazan kao čovjek i više od toga. Išao je okolo navješćujući dolazak Božjeg obećanog kraljevstva i govorio je i ponašao se kao da je Izraelov božanski kralj. Ali umjesto da se naziva kraljem, Isus je sebe nazivao sinom čovječim, to jest čovjekom koji se ponaša kao sluga. Evanđelja iznose tvrdnju da je u Isusu Izraelov Bog postao vjerni Izraelac i pravi čovjek, kakvi smo svi stvoreni da budemo, ali to nismo uspjeli biti. Isusova misija bila je suočiti se s tim mračnim zlom koje stoji u pozadini ljudskog zla, mameći nas u sebičnost, nasilje i smrt. Ali kako pobijediti takvu vrstu zla? Iznenađujući odgovor u evanđeljima je da je Isus pobijedio naše zlo, dopustivši mu da ga ubije na njegovom paradoksalnom prijestolju, križu, gdje je Isus umro za zlo i grijeh čovječanstva. I tu je živio ono što je i učio, da su nenasilje, opraštanje i sebe darivajuća ljubav najmoćnije stvari u svemiru. A budući da je Božja ljubav za njegov svijet jača od zla ili smrti, Isus je uskrsnuo u novi život kao prototip novog čovječanstva. I to nas dovodi do priče o djelima apostolskim. Po duhu, Bog daje snagu Isusovim sljedbenicima da šire Isusov život i ljubav u svijetu dok pozivaju ljude da napuste svoje staro čovječanstvo i pridruže se Isusovoj multietničkoj obitelji, novom čovječanstvu. Ovdje se u priču uklapaju poslanice apostola. Ovdje se apostoli obraćaju ranim kršćanskim zajednicama i pokazuju kako je radosna vijest o uskrslom kralju Isusu promijenila povijest i kako treba preoblikovati svaki dio naših života. Oni su radosnu vijest objašnjavali i neprestanim pozivanjem na priče iz Starog zavjeta i priče o Isusu, pokazujući nam kako vlastite životne priče vidjeti kao dio epske biblijske priče. Cijelo čovječanstvo zarobljeno je u babilonskom izgnanstvu, ali Isus je došao stvoriti novi dom. Svi mi živimo u različitim vrstama egipatskog ropstva, sebičnosti i grijeha, ali Isus je umro kao pashalno janje da nas oslobodi za obećanu zemlju. Naše staro čovječanstvo je vezano za prah smrti, ali Isusovo uskrsnuće otvorilo je novu budućnost za novo čovječanstvo. Živimo ovdje u sadašnjem zlu dobu, ali kroz Isusa i Duha Svetog novo stvorenje se probilo ovdje i sada. I to nas vodi do knjige Otkrivenja, gdje se cijela biblijska priča spaja u snažan simbolizam i slike. Isus je prikazan kao zaklano krvavo janje, koje je uzvišeno kao božanski kralj svijeta. On vodi svoj narod iz ropstva i babilonskog izgnanstva. I dok se opiru utjecaju Babilona, možda će morati patiti zajedno sa svojim ubijenim vođom. Ali kada slijediš uskrslog kralja, čak ni smrt ne može spriječiti zoru novog stvorenja, koji je ovdje prikazano kao vrtni hram u Novom Jeruzalemu, pravi dom čovječanstva nakon dugog izgnanstva. I tako se na posljednjoj stranici Biblije nebo i zemlja ponovno ujedinjuju i novi ljudi preuzimaju svoj zadatak s prve stranice Biblije, zajedno vladati svijetom u ljubavi i moći Božjoj. Novi zavjet je izvanredna zbirka spisa. Oni predstavljaju svjedočanstvo apostola koje nas upućuje na samog uskrslog Isusa. I po Božjem duhu, ove ljudske riječi donose božansku riječ nade od 1. stoljeća do 21. Svaka knjiga pokazuje kako Bog preko Isusa i Duha Svetog vodi naš svijet do njegovog krajnjeg cilja u obnovljenom stvorenju. I tako je kraj priče zapravo početak nove priče koja tek treba biti ispričana. I to je ono o čemu govori Novi Zavjet.